Prošloga tjedna započeli smo razgovor s Davidom Ickom o pravoj prirodi stvarnosti. O zagonetke kako iz nečeg nečvrstog, kao što su atomi, elektroni i druge subatomske čestice koje neprekidno nastaju i nestaju iz nepreglednog mora energije, nastaje čvrsti svijet kojeg možemo vidjeti, čuti, opipati. Tajna bi bila u tome što vanjski svijet zapravo ne postoji nigdje drugdje osim u našoj glavi, u kojoj njegov predivni, trodimenzionalni čvrsti prikaz stvara naš mozak, naša svijest, dekodirajući neke od električnih impulsa koji stižu kroz naših 5 osjetila. Svašta može ući kroz 5 osjetila, i dobro i loše, i ružno i lijepo. Pogotovo ako se krijumčari kroz podsvijest, ispod praga našeg svjesnog opažanja. Impulse naš mozak može dekodirati kao ono što nas usrećuje ili ono što nas može natjerati u strah. Neki to znaju i koriste tu činjenicu na različite načine, smatra David Icke u drugom dijelu intervjua kojeg smo započeli prije tjedan dana. Kako god da bilo, opet smo ovdje, na rubu znanosti. So now you discuss in your books who them might be. We won't waste our time at the moment for trying to answer this question, but it would be very useful to explain. U svojim knjigama iscrpno navodite moguće odgovore na pitanje tko su ti oni, pa se time sad nećemo baviti. No, objasnite nam na koji način se manipulira s naših 5 osjetila. Postoje centri u svijetu koji su specijalizirani za takav oblik manipulacija. Primjerice, institut Tavistock. Društvo se kontrolira različitim sredstvima. Tu ne govorimo samo o televiziji i novinama. U pitanju su sve razine društva. Institut Tavistock zna puno o toj temi, kao vjerujem i vi. Možete li nam objasniti sredstva manipulacije i gdje su centri iz kojih se time upravlja? Well, once you understand that the body level of our experience is a computer, then of course you can program it. Ako smo prihvatili da je naše tijelo kompjuter, shvatit ćemo da se taj kompjuter može programirati. I to se događa. Kada se kroz manipulaciju našim osjećajem stvarnosti svijest smješta u područje 5 osjetila, nalazimo se ne više u beskonačnoj svijesti koje smo svi mi dio, nego u tjelesnoj svijesti, gdje se cjelokupan doživljaj stvarnosti filtrira kroz tih 5 osjetila. Tada nastupa manipulacija, koja se izvodi na više načina. Filtered through the 5 senses, and that's where the manipulators intervene in a number of ways. First of all, direct programming of our sense of reality in the same way. Prvo, neposrednim programiranjem našeg osjećaja stvarnosti, poput hipnotizera koji u um usađuje uvjerenje u određenu stvarnost i mi je onda dekodiramo upravo u tu stvarnost. Takva je manipulacija jako česta. Primjer je događaj od 11. rujna. Ponavljanje je jedan od moćnih instrumenata kontrole uma. Ako se nešto ponavlja beskrajno puno puta, mozak će to prihvatiti kao istinito. Jednom kada je određeno uvjerenje usađeno u um nastavlja dekodirati i tumačiti stvarnost na način koji se uklapa u to uvjerenje i pritom odbacuje, a ponekad uopće i ne čuje, sve informacije koje bi to uvjerenje mogle dovesti u pitanje. Daću vam jedan primjer. Godinama na televiziji viđam jednu emisiju koja izgleda tako da dovedu 2 osobe koje imaju vrlo čvrsta preduvjerenja jedna o drugoj, odnosno vjeruju da točno znaju tko je ta druga osoba, kao što neki ljudi vjeruju u službenu verziju događaja od 11. rujna, a neki drugi imaju određena religijska vjerovanja i slično, no u načelu je to isto. Ti ljudi tada pred kamerama razgovaraju. Zatim ih razdvoje i odvojeno pitaju i jednog i drugog što je rekao onaj drugi i kako je to rekao. Na kraju, kad im puste snimku razgovora, ljudi ostanu iznenađeni. Sada s te distancije vide da ta druga osoba uopće nije rekla ono što su oni mislili da govori. Ni sadržaj, ni ton nisu ono što su mislili. Često uopće nisu izgovorili nešto za što su oni bili uvjereni da su čuli.
To se često događa i među ljudima u intimnoj vezi ili uopće među osobama koje imaju unaprijed stvoreno mišljenje jedno o drugoj. Padaju razne optužbe, poput kako si mi to mogao reći, na koje druga osoba može odgovoriti samo pitanjem: na kad sam to rekao? Ja to uopće nisam rekao. Rekao si, čula sam te. I never said that. What are you talking about? You said it, I heard you. Yes, you heard it. Not have to be said for you to hear it. To je važno. Ona je tako čula. Riječi koje netko izgovori pomoću sluha dospijevaju u mozak, gdje ih već formirana ideja dekodira na način koji odgovara toj ideji. Zato se događa da ljudi čuju određene riječi i uvjereni su da ih je druga osoba izgovorila, čak i u način na koji ih je izgovorila, a da ta osoba to uopće nije rekla, ili to nije rekla na takav način. Prenesemo li to sad na razinu društva u cjelini, svakodnevno nas bombardiraju mediji, škole, pa i ljudi oko nas, jer svi prolaze kroz taj isti sustav. Svima nama se uvjerenja programiraju putem medija, religije i sustava koji nazivamo obrazovanjem. Dakle, niste samo vi prošli kroz taj sistem, prošli su i svi drugi oko vas, tako da neprekidno od drugih dobivate potvrdu da je ono što vjerujete zaista istina, a istina je da su i oni programirani na isti način kao i vi. Jedna japanska poslovica kaže: ne budi čavao čija glava viri iznad ostalih, jer to je čavao na koji će pasti čekić. Kad se izdvajate iz svoje okoline, zato što govorite neki drugi sadržaj, doživjet ćete samo napade sa svih strana. Napadat će vas i obitelji i prijatelji i svi će vam govoriti da ste ludi, što ne znači da jeste ludi, nego da je ono što govorite jako daleko od onoga zašto su oni programirani vjerovati. Poznavati taj proces, kojeg većina ljudi nije svjesna, znači biti u poziciji ogromne moći i mogućnosti manipuliranja masama. Znači znati što je realnost, dok ljudi to ne znaju, jer se istina skriva od njih. U svijetu postoje organizacije, cijela mreža organizacija koje se bave socijalnim inženjeringom. Socijalni inženjering je masovna kontrola uma, manipuliranje ljudima da bi vidjeli upravo onu filtriranu, dekodiranu istinu koja odgovara stvarnosti u koju ih želite uvjeriti. In a way that suits the reality you want them to see. And perhaps the key organization, or certainly one of them. Možda najvažnija ili jedna od najvažnijih takvih organizacija čiji je rad javan, londonski je Tavistock institut za ljudske odnose. Službeno postoji od 40. godina prošlog stoljeća, ali postojao je već i u 20. Čovjek koji je prvi službeno bio na čelu instituta zvao se John Rawlings Rees i taj je čovjek nekoć u britanskoj vojsci bio zadužen za psihološko ratovanje. Odmah vidite što stoji iza toga. Što je psihološko ratovanje? Metode manipuliranja umom, nametanjem određene slike o navodnom neprijatelju. Kad govorimo o kontroli uma, neprijatelj su svi ljudi. Socijalni inženjering se provodi raznim metodama utjecanja na mentalno i emotivno stanje i mogućnosti percepcije opće populacije. Takve ustanove postoje i drugdje u svijetu, kao institut sveučilišta Stanford i mnogi drugi, no zapravo su sve nešto poput satelita Londonskog instituta Tavistock. Cilj njihova djelovanja nisu samo ljudi općenito. Postoje i specijalizirane ustanove, kojih je danas sve više, koje programiraju um i percepciju ljudi na višim razinama kontrole. Ne najvišima, nego upravo na onim razinama gdje se u djelo provode odluke donesene na najvišem nivou. Na primjer, u policiji, u državnim službama, rukovodećim mjestima u gospodarstvu i sl. Primijetio sam, a nemoguće je da sam jedini koji to vidi jer je to jako očito, da barem u Britaniji posljednjih nekoliko godina primjećujem sve više ljudi za koje možemo reći da je jedino što imaju u glavi briga da ništa ne ugrozi njihovo zaposlenje. People in government, in administration level, and chief executives and lower, and all the rest of it. And I've noticed, and I didn't think it was me, because it was so blatant. I've noticed certainly in Britain in the last few years that, well, we've always had in Britain, I suppose every other country has too, what we call in Britain jobs worth people. These are people who have a rule book for a brain.
To su ljudi koji umjesto mozga u glavi imaju popis pravila i nisu u stanju donijeti ni jednu odluku koja u tim pravilima već nije propisana. Najčešće je riječ o osobama u uniformi ili u poslovnom odjelu birokrata. Govorim o ljudima koji uopće nisu u mogućnosti opažati bilo koju situaciju onakvu kakva ona jest sama po sebi i koji ne mogu donijeti odluku utemeljenu na vlastitom shvaćanju te situacije. Pravila su pravila, dragi moji, kažu vam takvi ljudi. Ne pada mi na pamet zbog ovoga riskirati posao. Istina je da je takvih ljudi uvijek bilo, ali posljednjih godina primjećujem da se taj mentalitet jako proširio kroz sve društvene institucije, a osobito je zastupljen među onima koji nose uniformu ili tamno poslovno odijelo. Gradska vijeća današnjih gradova donose nevjerojatne propise. Na primjer, propisuju globu od 100 funti zato što je netko zabunom iznio smeće pred kuću na pogrešan dan. Tu će pogrešku morati platiti 100 funti. Ili platit će 100 funti kazne zato što su na vlastiti auto stavili natpis da se auto prodaje. Antiteroristički zakoni koji su navodno doneseni da bi se spriječio terorizam koriste se na primjer zato da bi se provjerilo da li roditelji školske djece zaista stanuju na području škole u koju žele upisati djecu. Ljudima se naplaćuje kazna zato što hrane ptice u parku. Nisam ovo izmislio. Sve su to primjeri koji su se u Britaniji zaista dogodili. Fining people for feeding the birds in the park. I'm not making this up. These are all examples that have happened in Britain. Now, a free-thinking, aware person in administration of government or local government da u odjelima državne vlasti radi netko tko je svjesna osoba i može slobodno misliti, taj netko bi odmah rekao da to nije normalno, da su takvi propisi besmisleni i da radimo veliku glupost. Ali kada novinari zatraže komentar u nekom odjelu državne vlasti, jedino što dobiju je zbunjenost i totalno čuđenje zbog toga što uopće postavljaju to pitanje. Zašto pitate? U čemu je problem? Ti su ljudi prekršili propis. Zakonski se propisi moraju poštovati. Moramo im naplatiti kaznu. Zna se koji se dan iznosi smeće na ulicu. Ako su ga iznijeli nekog drugog dana, moraju platiti kaznu. Moramo se držati zakona. Drugim riječima, ti se ljudi ponašaju potpuno poput klonova, poput robota u toj svojoj percepciji stvarnosti. Kao što sam rekao, taj se mentalitet jako proširio. They are completely clone-like, robot-like in their sense of perception and reality. And like I say, this has exploded. And then I came across this organization which operates in Britain and started... Naišao sam na još jednu organizaciju u Velikoj Britaniji koju je osnovala žena koja je neko vrijeme radila u kabinetu potpredsjednika vlade. Organizacija se zove Common Purpose, što znači zajednički cilj, i danas djeluje na međunarodnoj sceni. A takvih će organizacija sa zajedničkim ciljem biti sve više, pod raznim imenima. Pogledajmo što je njihov zajednički cilj. Mi baratamo idejom da je konsenzus dobra stvar. Konsenzus znači da su se svi oko nečega složili. Ja uopće ne mislim da je konsenzus dobra stvar. Ako su se svi složili zato što se s time zaista slažu, onda je to dobar konsenzus. Ali ako se ljudi na početku s nečim ne slažu, a vi ih tada izmanipulirate da bi se složili s nečim što je protivno njihovim izvornim stavovima i pritom ih niste u to uvjerili, nego ste ih izmanipulirali, tada to nije konsenzus, nego kontrola uma i manipulacija ljudima da bi pristali na konsenzus koji vama odgovara. Institut Tavistock i organizacija Common Purpose specijalizirali su se upravo za to. Koristeći grupni mentalitet, oni napadaju one pripadnike grupe koji nisu spremni prihvatiti način razmišljanja te grupe. I to tako da im život čine nemogućim, rugaju im se i ismijavaju ih, marginaliziraju ili istjeruju iz grupe. Nastojeći ih tim i raznim drugim metodama dovesti do toga da prihvate grupni cilj. Ridiculing them, marginalizing them, pushing them away so they're not part of the group, and through these various methods bringing them into line to follow the consensus. Now, this is done in mainstream society all the time. To se u društvu neprekidno događa.
Malo prije sam naveo japansku poslovicu koja kaže da ne smijete biti čavao čija glava viri iznad ostalih, jer će taj čavao prvi dobiti čekićem po glavi. Poslovica sve kaže. Organizacija Common Purpose, koja je danas službena državna agencija za trening takozvanih čelnika, ljudi na rukovodećim položajima, obraća se ustanovama državne vlasti, radnim organizacijama i obrazovnim ustanovama, koje onda na račun poreznih obveznika šalju svoje djelatnike na skupe seminare u njihovoj organizaciji. Jedan Britanac, koji se zove Brian Gerrish, bivši mornarički časnik, koji je organizaciju Common Purpose upoznao kada je otkrio da u gradu u kojem živi, Plymouthu, ta organizacija upravlja gradskim vijećem, posvetio je život razotkrivanju te organizacije. Who came across Common Purpose when he realized through various experiences that in his town called Plymouth in England, the naval town, Common Purpose was running the council. I just think, what's Common Purpose? And he's now dedicated his life to exposing Common Purpose. And as a result, obraća mu se sve više ljudi koji dolaze s raznim informacijama. Primijetio je da mu se često obraćaju supruge ili supruzi osoba koje su bile na treninzima koje organizira Common Purpose i kažu da su se njihov muž ili žena nakon tih treninga vratili posve drugčiji. Da njihov muž ili žena nije više ista osoba koja je bila prije nego što je završio seminar. Oni pomoću metode kontrole uma, uključujući neurolingvističko programiranje, programiraju te ljude da izvršavaju svoju funkciju u sustavu na klonovski, robovski način, tako da se agenda diktirana svrha provodi bez pitanja, mijenjanja ili odbijanja, pa i kad se radi o nečem ekstremnom ili ekstremno glupom. To program these people to run the system in this unthinking, unquestioning, robotic way, so that the agenda that is dictated from the top is not questioned, diluted, or there's any refusal to implement it, no matter how ridiculous and extreme it is, because these levels of na toj razini rukovođenja, koja nije ni blizu vrha, od tih se ljudi očekuje da poput robota izvršavaju ono što im je rečeno, a to tada postaje politika koja upravlja cijelim društvom. Brian Gerrish je tako upoznao i suprugu jednog policajca. Policija je česta meta zbog odnosa u današnjem britanskom društvu, a za Britaniju bismo mogli reći da je laboratorij u kojem se eksperimentira s nečim što će se zatim proširiti po cijelom svijetu. Ta gospođa, supruga policajca, rekla mu je da se on kao osoba nakon seminara jako promijenio. Promijenio se na način koji možemo prepoznati, kao što sam rekao, u odnosu policije prema ljudima u suvremenom britanskom društvu. Nekad davno, uloga policije bila je da služi ljudima i njihovoj zajednici, da ih štiti i brine se da sve funkcionira u miru. Danas je taj odnos drukčiji. Danas smo to mi i oni. Once upon a time, the police were there to serve the people, serve the community, keep everyone protected and things running. The relationship now is very different. It's us and them. It is the police see the people as basically the enemy. Jednostavno rečeno, policija narod doživljava kao neprijatelja. Zanimljivo je da je supruga tog policajca, koji je bio polaznik treninga, rekla da se on nakon toga potpuno promijenio. On je inače crne boje kože. Prije seminara ni za što nije smatrao da je problem rasizma. Nakon seminara sve je doživljavao kao rasizam. Od običnog pozornika koji je radio u zajednici u službi ljudi, postao je policajac koji ljude dijeli na nas i njih i koji odjednom u narodu vidi neprijatelja. To je sve ispričala njegova supruga, koja je promatrala tu transformaciju. And he went from being a community police officer who served the public to one who saw the public as them and the police as us, and suddenly saw the public as the enemy. Now, this is coming from his wife, who watched this transformation. So this manipulation of the Manipulacija ljudima koji upravljaju društvom, a to su često ljudi koji nose uniformu i ljudi u državnim službama, danas je već na visokom stupnju, jer njima su potrebni roboti koji će održavati sustav, jer uvijek postoje i slobodni mislioci
koji mogu i odbiti učiniti ono što se od njih traži. Because free thinking people would just refuse to do what they're being asked to do. Common purpose ili zajednički cilj, je li to dio nečeg što zovete nečunim oružjem tihog rata? Well, this is something I came across quite a long time ago now. To je nešto na što sam naišao još prilično davno. Bio je to priručnik za masovnu kontrolu uma. Mislim da se pojavio 60. godina prošlog stoljeća pod naslovom Nečujna oružja za tihi rat. Ta nečujna oružja iz naslova tehnike su programiranja masa na način kojeg te mase nisu svjesne. Zato se kaže da su nečujne. Tihi rat je rat protiv ljudske psihe. Pročitao sam taj tekst, ako vas zanima, mislim da ga danas možete naći na više internetskih stranica. Nečujna oružja za tihi rat govore o kontroli uma i manipuliranju masama. Quiet Weapons for a Quiet War talks, for instance, about one line in it is it's all about how to mass mind control and... Jedna rečenica glasi: pazite da su stalno nečim zabavljeni i držite ih na farmi među drugim životinjama. Jedan od načina da se spriječi da uvidimo više razine stvarnosti, da nas se spriječi, kako sam na početku rekao, da postavljamo velika pitanja, tražeći velike odgovore, jest upravo to da nas se drži u stanju konstantne zabrinutosti za vlastiti opstanak. Da se neprekidno pitamo hoćemo li preživjeti financijski i na svaki drugi način koji nas ispunja strahom da nećemo opstati. Sve dok smo usredotočeni samo na to, glave pognute od briga, ne možemo podići glavu i vidjeti širu sliku svijeta koji nas okružuje. Druga zanimljiva rečenica glasi: obrazovanje morate držati na najnižoj razini. Medije morate držati na najnižoj razini. Uglavnom, sve što može djelovati poticajno na intelekt mase. A intelekt je poput mišića. Ako ga ne koristite, uspavat će se. A posebno me se u tom tekstu dojmilo kad autor kaže: nečujno oružje ne ispaljuje projektile, nego situacije. Zbog toga što djeluje stvaranjem situacija, što ne koristi tenkove nego kompjutere, ljudi nisu svjesni da su meta napada. Ako tenk otvori vatru na vas, jasno vam je da ste napadnuti. No ako je napad kojem ste podvrgnuti mentalne i emotivne naravi, ako vas konstantno bombardiraju situacijama kao što je događaj od 11. rujna, koji je ekstreman primjer takvih napada, vi ne znate jer vjerujete službenoj verziji događaja kojem vas bombardiraju, da je to zapravo napad na vašu psihu, a cilj mu je osigurati da se ne bunite protiv određenih promjena u društvu kojima bi se inače protivili. And it says in this manual, priručnik također kaže da ljudi izloženi ovakvom napadu instinktivno znaju da nešto nije u redu, osjećaju neku nelagodu, znaju da nešto ne valja, ali budući da je riječ o tihom ratu, kako ga naziva autor, ne uspijevaju shvatiti što točno nije u redu. A ako ne znaju što točno nije u redu, ne mogu ni reagirati i ispraviti što ne valja. Zato su tako važne informacije o kakvima danas razgovaramo i koje ja iznosim u svojim knjigama i drugdje. Posjedovanje pravih informacija može zaustaviti taj trend i taj program i omogućiti ljudima da uvide zašto instinktivno reagiraju nelagodom znajući da nešto nije u redu. Taj tihi rat je rat koji mijenja društvo. Na one ratove koje vidimo, invazija na Irak, rat u Afganistanu, ratovi u ovom dijelu svijeta i tako dalje, a danas je glavna meta Iran, gdje po svaku cijenu žele započeti rat, kao i u Gruziji, ti su vidljivi ratovi samo izraz, odnosno samo situacije koje omogućuju manipulaciju stvarnim ratom, onim kojim se želi postići kontrola nad ljudskom psihom. For some conflict there and the one in Georgia. These wars that you can see are merely expressions and situations to actually manipulate the real war that causes change and control, which is the silent war on the human psyche.
Nevidljiv, ali istovremeno i najvidljiviji dio programiranja uma, ako znate kako ga prepoznati, su subliminalne poruke. Neki ljudi posjeduju cijele kolekcije slika iz raznih stripova, crtića i oglasa. Drugi opet tvrde da su te tehnike navodno napuštene za vrijeme 60-ih. Možete li nam dati neke primjere subliminalnih poruka oko nas, ako postoje? Could you give us some example of subliminal messages around us, if they exist? Yeah, well, subliminal messages are... Except that, what principle allows them to work? Right. Subliminal messages are a very important area. Izuzetno je značajno shvatiti važnost subliminalnih poruka. One su put do ljudske psihe, koji ljudima ostaje nevidljiv i ne znaju što se događa. Riječ subliminalan zapravo znači ispod granične vrijednosti, ispod razine svijesti. Zaboravio sam točne brojke, ali prema nekim znanstvenim istraživanjima, naš je um u svakom trenutku svjestan oko 2000 informacija. Međutim, istovremeno su u našoj podsvijesti milijuni i milijuni informacija. Podsvijest vidi sve, svijest samo dio. Budući da se podsvjesno filtrira u svjesno, ako vam uspiju usaditi određene misli i predodžbe u podsvijest, pri čemu svjestan um uopće nije svjestan tog procesa, u trenutku kada te misli i predodžbe filtrirane dospijevaju u svijest, vi vjerujete da su to vaše misli, vaše predodžbe i odluke, premda se sve vrijeme radi o mislima usađenim u nesvjesno, koje je tog trenutka postalo dio vaše svijesti. Na nesvjesno snažno utječu razni simboli i slike. To se puno koristi u reklamama. Oni to poriču. Ali ako u internetski pretraživač upišete riječ subliminalne poruke, izlistat će vam razne takve poruke. Prema tome, one postoje i možete vidjeti primjere takvih poruka. The subconscious mind is very affected by symbolism and by pictures of various kinds. And so what they do in advertising, they deny it, but they do. I mean, the examples, you go on the internet and put on images and put subliminal advertising, and they'll come up and you'll see the examples of them. And when you first look at these pictures, the vast majority of people, I think it's something like 95%. Velika većina ljudi, njih 95%, kad prvi put vidi te slike, ne vidi subliminalnu poruku, već samo sliku. A kada im netko pokaže gdje je tu subliminalna poruka, odmah im je jasno vidljiva. I kad sljedeći put vide istu sliku, prvo će prepoznati subliminalnu poruku. Zašto? Zato što je onaj koji ih je na nju uputio prenio tu poruku iz područja nesvjesnog u područje svjesnog, pa je svjesno sada zna prepoznati. Puno se koriste subliminalne poruke seksualnog sadržaja. To su mi objasnili stručnjaci koji se u to razumiju. Ljudi kao vrsta imaju čudan, neuravnotežen i stidljiv odnos prema seksualnosti, ili bar većina ljudi ima takav odnos. Iz tog razloga ljudi subliminalnu poruku seksualnog sadržaja, čak i kad je vide, ponekad ne čitaju, upravo zbog toga što je povezana sa seksom. Iz razloga povezanih s našom psihologijom, podsvjesno je izrazito privučeno subliminalnim porukama. Zato ih i ima tako mnogo, a neke su jednostavno nevjerojatne, krajnje pornografske i pritom se objavljuju u mainstream novinama i časopisima i televizijskim reklamama. I nitko po tom pitanju ništa ne poduzima, zato što ih svijest ne vidi. For psychological reasons, which take a while to explain, the subconscious is particularly attracted to sexual subliminals. That's why you have so many. And some of them are just extraordinary. I mean, really extreme pornography that is in mainstream magazines and newspapers and television advertising. But no one does anything because the conscious mind is not seeing it. But when it's pointed out, woo. And What that does is attract the subconscious mind. Te poruke privlače nesvjesno, koje ih upija. U trenutku kad je nesvjesno privučeno subliminalnom porukom, svijest postaje svjesna reklamne poruke. Ne zna doduše što je privlači toj poruci, ali zna da je nešto privlači. Subliminalne poruke funkcioniraju na još nekoliko razina.
Kad otvorite novine, dok vaša svijest recimo čita reportažu na sredini stranice, vaša podsvijest, jer ona opaža sve, upija reklamne poruke nanizane uz rub stranice, od kojih mnoge sadrže subliminalne poruke. Ne sve, ali mnoge. Nesvjesno, dakle, čitate istovremeno cijelu stranicu. Sve što je na njoj. Tako se manipulira ljudima da bi kupili određeni proizvod. Vi uopće ne morate biti svjesni toga da gledate u reklamnu poruku, ali poruka se dotle usađuje u vaše nesvjesno. Kad nakon toga odete u supermarket i kad hodajući između polica opazite neki proizvod, vaš će vas svjesni um zaustaviti upravo ispred tog proizvoda. Hop, da vidimo što je ovo. Nešto vas je privuklo tom proizvodu. Sviđa vam se. Odlučite ga kupiti. Or aisle, and you look up or whatever, and you see a product, and your conscious mind stops and goes, oh, let's have a look at that. And you read it, and something's telling you, you're attracted to it, I'll buy that. And what's happening is the connection between you being Ta privučenost određenom proizvodu koji ste osjetili hodajući između polica usađena je u vaše nesvjesno, potpuno bez vašeg znanja, u trenutku dok ste vi možda čitali neki članak u časopisu, uopće ne gledajući reklamne poruke. Ta metoda ugrađivanja određenih ideja u nesvjesno, koja ih onda filtrira u svjesno, ne koristi se naravno samo da bi se prodali određeni proizvodi, nego i da bi se prodale određene ideje i uvjerenja, određena percepcija stvarnosti. Opisali smo jedan od važnih načina na koji se ulazi u naš kompjuter. And it's a major way that we get, we are accessed, the computer is accessed, if you like. And in my books, I think there's one just come out in Croatia. U mojim knjigama, od kojih je jedna upravo objavljena na hrvatskom, zove se Priče iz vremenske omče, ispisao sam cijela poglavlja o subliminalnim porukama i stavio primjere slika koji sadrže subliminalne poruke. Neke postaju posve očigledne čim ih netko pokaže. I premda ju je do tog trenutka čovjek beskrajno puta vidio, i da ste mu čak i rekli da ove slike sadrže subliminalnu poruku, on je ne vidi sve dok mu je netko ne otkrije. Čim ju je netko pokazao, sve je odmah jasno. Pa to je tako očito, kako to dosad nisam vidio. Kad sljedeći put otvorite knjigu i ugledate istu sliku, prvo što ćete vidjeti bit će ta subliminalna poruka. Tako to funkcionira. Televizijske reklame su prepune takvih poruka, a isto tako i druge televizijske emisije. Tvorci nekih hollywoodskih horor filmova čak su i priznali da u onom trenutku filma, kad u publici žele proizvesti efekt straha, stavljaju na to mjesto subliminalne poruke, kako bi reakcija straha bila još intenzivnija. Znaju oni što rade. Te poruke imaju efekt. No prema istom modelu, kao što subliminalna poruka, čim vam je netko pokaže, prestaje biti ispod granične vrijednosti i prelazi u svjesni um, te vi tada i vidite, ako ste svjesni činjenice da nas bombardiraju subliminalnim porukama, sama ta svjesna spoznaja stvara neku vrstu štita koji vas čuva od utjecaja subliminalnih poruka puno efikasnije nego kad ne znate o čemu je riječ. Creates a protection from you being influenced by subliminals much more than if you're not aware that it's going on. In this interview we were discussing nature of reality. U ovom razgovoru razgovarali smo o prirodi stvarnosti. U vašim knjigama postoje ideje koje ljudi zaista mogu lako prihvatiti, primjerice kada govorimo o ideji globalne države, o diktaturi Europske unije, o događaju od 11. rujna ili vladanju svijetom pomoću straha. 9/11 of ruling the world by the fear. The most controversial part of your books are connected with entities from some other realms of dimensions and Međutim, najviše kontroverzije izazivaju bića iz drugih dimenzija koje izgledaju poput ljudi, osim što ponekad dožive promjenu oblika. Na engleskom shape-shifting. Kada povežemo sva vaša izlaganja, promjena oblika više ne izgleda nemoguća. Možemo li završiti ovaj razgovor s tom najkontroverznijom temom u vašem radu? And with these things that is always most controversial regarding your work, shape-shifting, in what way it is taking place?
This really is a wonderful way to end because it pulls all the strands. Ovo je odličan način da završimo ovaj razgovor, jer se u ovoj točki povezuju razne teme o kojima smo razgovarali. Lijeva strana mozga, kroz koju većina ljudi živi i dekodira svoj osjećaj stvarnosti, sve promatra kao odvojeno od svega drugog. I ono što opaža osjetilima doživljava kao jedinu fizičku zbilju, ne znajući da je to samo jedan raspon frekvencije koji joj je dostupan. Isto tako vjeruje, što je važno za ovo pitanje promjene obličja, da je sav svijet materijalni svijet. Ja sam prvi spreman reći da nijedna materija ne može prijeći iz jednog krutog stanja u drugo kruto stanje i opet u prvo kruto stanje. Ali stvar je u tome da to uopće nije materija. Kad to shvatite, promjena obličja ne samo što više nije nezamisliva, nego se može i objasniti. Upoznao sam beskrajno mnogo ljudi iz cijelog svijeta, iz raznih kultura, i sve priče o ovoj pojavi, i one iz starine i suvremeni doživljaj, priče iz raznih kultura, govore o pretvaranju ljudskog obličja u drugo, neljudsko obličje, najčešće u gmaza, koji se tada ponovno pretvara u ljudsko obličje. Istražujući tu pojavu, nailazio sam na sve veći broj takvih svjedočenja, i u starini i u današnjici. Seeing a human form shift into a non-human form, often reptilian, but not always, other forms too, and then come back again to human. That is a concept that I've found ancient and modern in increasing abundance as I research this. And if that was solid to solid, it would be impossible, but it's not solid. Da je riječ o promjeni tvari iz jednog krutog stanja u drugo, to bi bilo nemoguće, ali to nije kruto stanje, u tome je stvar. Ta se promjena obličja, koju mi percipiramo kao fizičku, događa samo na jednom mjestu, na ekranu koji je u našoj glavi, koji smo usporedili s ekranom računala ili televizora. Mjestu gdje energetska polja dekodiramo kao naizgled fizičku materiju, a zapravo je riječ o hologramu. Hologram možete kupiti i u dućanu. Pa pogledajte. To je slika koja je samo naizgled trodimenzionalna, ali to je iluzija. I dok s jedne strane prihvaćamo da su hologrami koje kupujemo u dućanu iluzija trodimenzionalnosti, isto to nismo spremni prihvatiti kad je riječ o fizičkoj stvarnosti koju opažamo, premda se radi o istoj stvari. To su hologrami koji samo izgledaju kao materija, ali to nisu. Kad se događaju promjene energije, promjene oblika na energetskoj razini koja nije dostupna našem vidu, ono što doživljava promjenu je energija, a ne materija. Mijenja se oblik energije. Time se mijenja i sadržaj koji ćete dekodirati. Najjednostavnije to možemo objasniti ovako. I'm on channel 1, I'm on channel 2, I'm on channel 1 again. Sad sam na kanalu 1. Sad sam na kanalu 2. Sad sam opet na kanalu 1. Što se dogodilo? Jedno energetsko polje dekodirali smo kao ljudsko obličje. Zatim se na mjestu tog polja pojavilo drugo polje, koje smo dekodirali kao neljudsko obličje. Tada se na mjestu drugog polja pojavilo opet prvo polje, koje nama opet izgleda kao ljudsko obličje. Tu pojavu zovemo promjenom oblika. No u fizičkom smislu promjena se dogodila samo u dekodiranoj stvarnosti, ne u fizičkoj, materijalnoj stvarnosti, zato što fizička, odnosno materijalna stvarnost ne postoji. Vjerujem da možete shvatiti iz ovoga o čemu razgovaramo kako je teško pokušati objasniti ljudima što se događa u svijetu kad ogromna većina ljudi, svih rasa i svih kulturnih miljeja ne zna zbog načina na koji je strukturirano naše društvo što je stvarnost. Ponekad se osjećam onako kako su se osjećali neki ljudi prije nekoliko stotina godina. Oni koji su tvrdili da Zemlja nije ravna ploča nego kugla, dok su im tadašnja znanost,
tadašnja službena verzija stvarnosti i ogromna većina ljudi govorili da su ludi. Naravno da je Zemlja ravna ploča. I ako kreneš preko ruba, pašćeš. To su opasne tvrdnje. Zatvorite ovog luđaka u tamnicu i ušutkajte ga. Tako se i ja osjećam u vezi s bilo kojom činjenicom o kojoj smo danas razgovarali. Jer Zemlja zaista nije ravna ploča, nego je kugla. No tada su ljudi govorili, što je posve razumljivo s obzirom na razinu informacija koja im je bila dostupna, da Zemlja ne može biti okrugla, jer da jest, oni koji su na donjoj strani kugle pali bi u prazan prostor. S obzirom na tadašnja znanja, to je bilo posve razumljivo. At that time, people said, and you can understand it from the level of information that they were given, the world cannot be round, because if it was, people would fall off the bottom. And that would make sense at a certain level of knowledge. But you then introduce the law of gravity. No kada se pojavila teza o zakonu gravitacije, za koju njima nitko nije rekao, odjednom je postalo posve prihvatljivo da je Zemlja kugla i da nitko s nje neće pasti, makar letio brzinom 3000 km/h i sl. Moj je zakon gravitacije, simbolički rečeno, koji promjenu obličja čini prihvatljivim, činjenica da ta promjena nije fizička, nego je promjena u energiji, što znači i promjena u načinu dekodiranja. Promatraču se samo čini da vidi promjenu iz jedne materije u drugu i opet u prvu, dok u stvari vidi promjenu jednog nematerijalnog holograma u drugi i opet u prvi nematerijalni hologram. Sve se to događa u glavi. Hvala, Davide, bilo je zadovoljstvo razgovarati s vama. I meni, hvala lijepo. Kakva god da bila prava priroda stvarnosti oko nas, u ovom malom odsječku prostora i vremena, to je bilo to za danas. Film se nastavlja. Želim vam ugodan dan i ugodnu noć.